baš je prigodno bilo ovo zvono zapravo. Dobar dan još jednom. Dobrodošli na konferenciju za medije Inicijative za slobodnu Palestinu i Centra za mir i nenasilje iz Osijeka. Kolegica Natalija Havelka i ja ćemo vas ukratko informirati o stanju i statusu hrvatskih državljana koji su početkom studenog evakuirani iz Gaze. 3. i 4.11. 23 hrvatskih državljana došlo je iz Gaze u Hrvatsku preko graničnog prelaza Rafa, odnosno preko Kaira i europskih gradova. Sletjeli su na zagrebački aerodrom i potom se zaputili na mjesta u kojima su prije imali određene kontakte ili gdje im žive članovi njihovih proširenih obitelji. Ovih 23 ljudi su uglavnom hrvatski državljani, neki od njihovih članova obitelji još uvijek nemaju hrvatsko državljanstvo, o tome će vas i kolegica Natalija više informirati. Nama je doista važno danas krenuti pozornost na činjenicu da unatoč tome što se radi uglavnom o hrvatskim državljanima, da oni zapravo nisu tretirani kao hrvatski državljani i prepušteni su sami sebi. Nitko se iz Vlade Republike Hrvatske nije potrudio osigurati im smještaj i zdravstveno osiguranje, pristup obrazovanju, kao ni pristup osnovnim materijalnim uvjetima. Naime, radi se o ljudima koji su de facto izbjeglice, koji u Hrvatskoj nisu živjeli više od 20 godina i ponajprije bi bilo važno uključiti ih u nekakav sustav podrške integracije, no i na otvoreno pismo koje smo uputili Vladi Republike Hrvatske 14. studenog nije bilo nikakvog odgovora. U tom otvorenom pismu doista smo tražili izrekom da se ovim obiteljima pobrine, da im se osigura pristup hrani, pristup higijeni, pristup stanovanju u nekim pristojnim uvjetima, jer obitelji koje smo do sada upoznali, dakle njih 4, žive u trošnim kućicama ili u sobama rodbine koji su dobili na privremeno korištenje. Natalija će vam ispričati malo kako je izgledalo to cijelo pravno putovanje do sada, na koje dakle nije bilo odgovora Vlade Republike Hrvatske, a ja ću na kraju ponoviti naše zahtjeve. Dobar dan i u moje ime. Ja bih ovim putem iskazala zabrinutost ponašanjem Vlade Republike Hrvatske prema hrvatskim državljanima i članovima njihovih obitelji koji su evakuirani iz pojasa Gaze prije gotovo 2 mjeseca. Navedenim obiteljima nakon evakuacije nije pružena zaštita u vidu ubrzanog i olakšanog ostvarivanja određenih ljudskih prava. Sva prava za reguliranje svog boravka i statusa ostvaruju regularnim putem, budući im nije pružena zaštita kao posebno marginaliziranim državljanima i državljankama Republike Hrvatske, koji su svoje domove napustili zbog ratnih događanja i straha od progona i za vlastiti život, a u koji se više ne mogu vratiti. Zbog ovakvog postupanja prema njima ugrožena je egzistencija 23 osobe, od kojih čak 7 maloljetne djece. Svim navedenim obiteljima prilikom evakuacije, sve navedene obitelji su nas izvijestile da su tijekom evakuacije zaprimili pisanu izjavu od strane službenika Ministarstva vanjskih i europskih poslova Republike Hrvatske, koji su trebali osobno potpisati, a u kojoj je navedeno da se obvezuju u državni proračun Republike Hrvatske u roku od 90 dana vratiti iznos u vrijednosti zrakoplovnih karata za sve članove svoje obitelji na relaciji Kairo-Zagreb, uvećan za troškove izlaznih i ulaznih viza te smještaj u hotelu u Kairu. Ističemo da se radi o vrlo visokim iznosima, od 5.243 eura za 6-članu obitelj do gotovo 7.500 eura za 8-članu obitelj, ovisno o broju članova pojedine obitelji. Od Ministarstva vanjskih poslova zatražili smo donošenje odluke o potpunom oslobađanju obveze povrata pozajmice sukladno Zakonu o vanjskim poslovima. Odgovor od ministarstva još uvijek nismo dobili. Stoga tražimo od Vlade Republike Hrvatske da svim obiteljima hitno otpiše dug troška evakuacije iz Gaze i time ove istraumatizirane ljude ne izlažu dodatnoj traumatizaciji i osjećaju bespomoćnosti.
Vezano uz njihov smještaj, Ministarstvu vanjskih poslova uputili smo zamolbu za davanjem prijedloga vladi za donošenjem odluke o pružanju pomoći u prihvatu i smještaju državljana Republike Hrvatske i članova njihovih obitelji evakuiranih iz pojasa Gaze, a sukladno zakonu o vanjskim poslovima. Odluka još uvijek nije donesena, niti smo dobili odgovor Ministarstva vanjskih poslova. Primjera radi, hrvatski državljani koji su evakuirani iz Sudana u travnju ove godine, odlukom vlade o pružanju pomoći u prihvatu i smještaju tih osoba i to već 15 dana od njihove evakuacije, smješteni su u državne stanove uz plaćanje režijskih troškova na rok od godinu dana. Stoga tražimo od vlade Republike Hrvatske hitno donošenje odluke o prihvatu i smještaju hrvatskih državljana i članova njihovih obitelji evakuiranih iz pojasa Gaze. Vezano uz zdravstveno osiguranje, ističemo da još uvijek sve osobe nisu ostvarile ovo pravo. Punoljetni članovi obitelji koji su hrvatski državljani upućeni su da prava na zdravstvenu zaštitu ostvaruju putem nadležnog odjela županije, budući status osigurane osobe ne mogu steći po nekoj drugoj osnovi. Čak jedno maloljetno dijete od 7 njih koji je hrvatskog državljanstva još uvijek nema odluku o priznanju prava na zdravstveno osiguranje, iako ima prijavljeno prebivalište u Republici Hrvatskoj. Članovi obitelji koji su palestinskog državljanstva u obvezi su sami plaćati doprinose za zdravstveno osiguranje, budući je njihov boravak reguliran Zakonom o strancima. Što se tiče njihovog zapošljavanja, oni su prijavljeni na Zavod za zapošljavanje, još uvijek se nisu uključili u tržište rada. Radimo, većina njih su fakultetski obrazovani i trenutno smo u procesu nostrifikacije njihovih diploma i upisu djece, maloljetne djece u škole. Sve obitelji prijavljene su na Hrvatski zavod za socijalnu skrb. Ishodili su jednokratne pomoći u iznosu od 465 eura po obitelji, što je ukupno što su materijalno dobili od države, te su podnijeli zahtjev za ostvarivanje takozvane socijalne pomoći, odnosno zajamčene minimalne naknade, iako su ovdje gotovo 2 mjeseca, još uvijek im nije isplaćen prvi iznos zajamčene minimalne naknade. Hvala vam. I uz ovo što je rekla kolegica Natalija Havelka, dodala bih da djeca još uvijek nisu uključena u hrvatski obrazovni sustav. Iz prakse uključivanja izbjegličke djece znamo da bi se ona trebala uključiti u obrazovni sustav u roku od 30 dana, te da bi im trebalo omogućiti i učenje hrvatskog jezika ako taj jezik ne poznaju. Sa određenim brojem djece upravo je tome tako. Djeca ne govore hrvatskim jezikom s obzirom da nisu do sada živjela u Hrvatskoj. S obzirom da su oni hrvatski državljani, taj bi postupak trebao biti i ubrzaniji i trebali bi biti uključeni u osnovne i srednje škole, te nastaviti fakultetsko obrazovanje. Njih 7 primjerice je sada u toj dobi, odnosno u fazi kada su završili ili završili fakultete ili određene stadije fakulteta i mogli bi ih ovdje nastaviti, međutim već gotovo 2 mjeseca niko im se ne obraća ni po tom pitanju. Dolazi drugo polugodište ili drugi semestar i bilo bi stvarno jako važno u narednih 2 tjedna osigurati sve uvjete da se ova djeca mogu uključiti i pristupiti učenju hrvatskog jezika. Na kraju, dakle, ponovit ću naše zahtjeve. Tražimo hitan otpis troškova ovim obiteljima. Troškovi evakuacije se ne smiju naplaćivati, bez obzira na to što vlada naziva to troškovima putovanja od jedne sigurne zone do druge sigurne zone. Radi se zapravo o evakuaciji ljudi iz njihovog primarnog doma. Trebali bi im se otpisati ovi troškovi što hitnije po uzoru na otpise koji su se već radili prema građanima drugih zemalja. Drugo, treba donijeti hitnu odluku oko osiguranja zbrinjavanja koje uključuje smještaj i pristup svim materijalnim i socijalnim pravima, facilitaciju ka zapošljavanju i obavezno rješavanje pitanja zdravstvenog osiguranja na koje svi bi trebali imati univerzalno pravo. Na kraju, dakle, upis u škole stoji kao jedan od naših zahtjeva i upis u učenje, osiguranje učenja hrvatskog jezika.
Reći ću još i to da sve ono što su ove obitelji do sada ostvarile dogodilo se isključivo uz podršku Centra za mirenje nasilja iz Osijeka, drugih nevladinih organizacija iz Osječko-Vukovarskog područja i inicijative za slobodnu Palestinu. Službene institucije do sada nisu učinile niti jedan korak i vrijeme je da to naravno naprave. Skrenut ću pozornost i na to da u ovome trenutku organiziramo dobrotvornu akciju u suradnji sa Zakladom Slagalica iz Osijeka i prikupljamo sredstva koja će upravo umanjiti troškove upisa u obrazovanje i stjecanja zdravstvenog osiguranja i nekako premošćivanja ove teške situacije u kojoj se ljudi trenutno nalaze, ove dakle financijske sigurnosti u kojoj se nalaze. Međutim, odbijamo prikupljati sredstva za otpis troškova, odnosno za plaćanje ovih troškova jer bi ih vlada trebala otpisati. Pozivamo građane i građanke, inicijative solidarnosti i druge da uplate neku donaciju na račun Zaklade Slagalica i evo pomognu ljudima u premošivanju ove financijske nesigurnosti. Račun Zaklade Slagalica može se naći na njihovim stranicama i na svim kanalima inicijative za slobodnu Palestinu. Hvala vam lijepo i ako imate još neka pitanja ili dodatak. Ja bih samo još dodala na kraju, nadovezala se na Aminu i rekla da od trenutka njihovog dolaska im pomažemo mi građani, organizacije civilnog društva, ali i islamska zajednica im pomaže.